svako živo biće će okusiti smrt. I ti koji ovo slušaš, i ja koji ti ovo kazujem, ništa nije vječno osim Allaha, a smrt je tu da bi život učinila važnim. Život je najveći dar neba i živimo kao da nam je posljednji dan i sudnji čas. A kada shvatimo da smo ovdje samo kratko i kada to sraste s nama, znaćemo isto tako da izbaciti jedan drugi život neprocjenjivo. I tu priliku koja nam se daje ne smijemo tek tako olako ispustiti iz ruku. A malo je zdravi u gradu duša i pravo je što je tako, jer bolest otkud jasno mi je, ali otkud zdravlje. Pitaj li to ovi ljudi oko mene što ih posmatram, znajući da ni dva nisu ista, pitaj li, i znaju li da ih motrim, kako bi im samo srca ostrtala ove redove da vide. I čudim se kada se insan satra gradeći kuću prolaznosti, a zanemaruje kuću vječnosti. A svaki dan nam je po jedan cvijet manje iz naše bosanske Bašćine, jedan miris manje iz ružičnjaka kojeg ne činiše blage ruke naših predaka, majki, očima. Ne dozvolimo da nam ode još jedna ruža, što je manje ruža, manje je i nas. Manje je Bosne, manje mirisa, manje dječjih osmijeha i ljubavnog zanosa što ga nosi vjetar prema južnijim dijelovima naših srca. Pomozimo o dobri ljudi da ove naše bosanske ruže procvjetaju, da ostvare svoj mirisni san, da sunce ogrije svaki albini dan. Jednom kada bude uspavljivala svoju djecu, pričat će im kako su ne tako davno neki dobri ljudi iz Kalesije, Tuzle, Sarajeva, Mostara, cijele lijepe Bosne svojim dobrim dušama, svojim maljivim rukama ostvarili njen san. Jer tvoja bitka albina nije samo tvoja, ona je sviju nas. To je prilika da u našim dušama zasija neki novi dan, ljepši i mirisniji, s tobom kao dar neba. Jer spasiti jedan život je kao da si spasio cijeli svijet. Neka ti je to dobri moj Bože zauvijek na umu. Neka darivanje bude bratstvo među nama. I nisi sama, mi smo tu uz tebe svaki dan. S tobom smo albina da bi spasili sebe. Izbor je samo naš. I na kraju ću vam kazivati hadis kada Allah upita: O Ahmede, znadeš li koji je životni put sretniji i koji je život trajniji? Poslanik odgovori: Ne znam, o Bože. I tada Bog reče sa svojstvom zaljubljenika: O Ahmede, učini svoju brigu jednom brigom i učini svoj govor jednim govorom i učini svoje tijelo živim koji nikada ne uzima zaborav. Jer kogod ne zaborava, ne mari. Da uči da mori.
Yeah.